800. I kak ide? Po cesti. Ide dobro. Ženskih imate dosta, mislim, ne bi se ženski kao ženski, nego kužiš šta hoću reći. Da, ima članova, ima ženskih, ima dosta već, ima i sve više, hvala Bogu. Pozdrav ekipa, danas krećemo na malu vožnju. Sad ćemo reći točno i kolika je temperatura, idemo sa jednim motorom. Gospođa se baš ne osjeća najbolje, pa pošto će biti malo dalja relacija. Čekaj, stare kosti. Pošto će biti dalja relacija, nećemo forsati ništa slađeno. Sad čujete koliko je. Nisam baš u vinklu, onda se neću uopšte dovoditi u nikakvu situaciju. Bolje ne. Nepotrebno. Dobro. Aj, baš me zanima koliko će sad prikazati temperaturu. A još je bio znači u hladu. Može? 34, može. Evo, da vidite da ne lažem, 34. Divno. Sad bi najrađe skinuo vizir. Skroz. I bio u gaćama. I bio u gaćama, točno, da. Ja. Bože sveti. Ok, idemo prema Zagrebu. Neću vam otkriti još gdje i šta, jel možda mi se šta izjalovi pa da ne bi onak bez veze morao sjeći pol videa. Uglavnom budemo se vidjeli na putu. Bome nema baš puno prometa na cesti s obzirom kako je vruće. Ohoho, što se ovdje desilo? Ništa, možda je policija ostala u kvaru. Ok, nekakav lagani vjetrić puša s naše lijeve strane. Ali to je sve... Pa nam malo daje života. Pa da, ali vidiš da to nije baš, ne znam šta, baš je... Ali ok, lakše mi je voziti. Obukao sam tekstilne opet hlače, ali ima hrpetinu otvora pa mi je lakše ventilirati noge. Ona se odlučila za trapke, motorističke naravno. Ali mislim da sam ja u bolje prednosti. Kako je tebe, li ti vruće, ali ti ne grije sunce tu lijevu stranu? Ne, dobro mi je. Neka malo. Po tom šta se da. Dobro. Ok, idemo. Evo nas ekipa, sada smo pred Zagrebom. A temperatura zraka se popela na nemalih 35. Vjetar se je pojačao, nekakav bočni i baš je nekako čudno. Ok, ovdje gore piše 33.6. Sad koji laže, koji ne znam. Ok, idemo dalje. 36 stupnjeva laganih. Ovdje bi mogli skočiti na pića kad se vraćamo. To da, baš je lijepo hlad svud pa. Mogu reći začuđujuće s obzirom, a dobro, nedjelja je i 36 stupnjeva i 2 sata i 20 je popodne. Čudno mi je da nema ljudi. To je Zagreb. Nemoguće da su svi već otišli na nekakvo more ili na nešto. Ali okej, izdržljivo je. A tebi jako vruće. Nije. Gledaj tamo, mahni nam tamo.
Ok. Sad smo došli u sveučilišni kampus Borongaj. Bivša vojarna, ali tako? Da. Vidi se. Da, vidi se da je ubijeno i zapušteno bez veze, šteta. To je veliki vojni kompleks nekad bio, ako se ja ne varam. Ali ti, Željko, tu nisi bio? Nisam, ja sam u Samoboru bio, čovječ. U Samoboru. Tamo gdje su kolači, mislim imaju u Zagrebu kolače, ali ovo je... Posebno? Zagreb, da. $800. Kako ide? Po cesti. Ide dobro. Meni sviđaju taj 850. Mislim da nema potrebe. Jel ima taj DE verzija i ovo je RE verzija. Ovo je kao cestovna, a ona je više kao off-road, kao onak malo. Ali ima i kod ovoga D verzije kažu da on ima unutra zračnicu. Tako je. Ovaj nema. Si negdje ti se on probuši, znači ne mreš ni sa ampulama, ne mreš ga niti dig, kako buš mu promijenili gum, mislim, ne mreš niš, ne, ovo je super. Ma to si da će to ispada sve iz njega. Fora. Pozdrav ekipa, došli smo na Borongaj i ovdje je moj kolega Igor koji će nam predstaviti šta oni ovdje rade, čime se bave i kako je to uopće i krenulo. Kaži nam nešto malo detaljnije o samoj Gymkhani. Ovo je poligon udruge Moto Gymkhana Croatia. Udruga je nastala od nekoliko entuzijasta iz Zagreba koji su vidjevši kako u raznim dijelovima svijeta ljudi vježbaju i uče se vještini upravljanja motociklom, znači oko čunjeva. Inače sama vještina, znači sam sport koji se zove Moto Gymkhana je krenuo iz Japana još tamo negdje davnih 60. i 70. godina kad su proizvođači motocikala koji su, mislim lako je bilo utvrditi koji motocikl je najbrži, jer otpeljali su ga na stazu i pun gas i taj najbrži. No međutim, s obzirom da takve motocikle su vozili samo ljudi koji su imali novaca i to, a ove obične motocikle za cestu su vozili obični ljudi, onda su oni htjeli pokazati i dokazati koji je motocikl najbolji za cestu, znači najbolji u nekim normalnim uvjetima običnog čovjeka. I onda su smislili taj sport, znači gdje se vještinom upravljanja motocikla na poligonu između čunjeva složi se poligon i na vrijeme ko najbrži, znači ko uspije najbrže odvoziti taj poligon, taj je pobjednik. To je znači, ta vještina se krenula njegovati u Japanu, dugo godina je bila samo tamo i onda negdje tamo 2000-ih je polako krenulo u Europu, prvo iz Velike Britanije pa ostale zemlje i kod nas je došla
pred nekih 6 godina, znači je osnovana udruga MotoGP Croatia i od tada mi svake godine vježbamo, aktivno vježbamo, imamo i svoje natjecanje, znači 4 puta godišnje sad imamo natjecanje, iduću nedjelju će biti drugo natjecanje. Ok, to ćemo svakako prisustvovati, a daj mi reci, molim te, da li se ide po klasama motora ili kako kreće uopće natjecanje, znaš, 500 kubika, ovi sportski, enduro, kako ide to? Da, znači mi trenutačno ovdje imamo tri klase, znači prva klasa su sportski, super sportski i nakedi, znači to su, ajmo reći, mali sportski viždasti okretni motori, druga klasa su adventure, superbike i ti veliki motori i treća klasa su žene i djevojke, znači koje su posebne klase čisto zato da bi njih malo poticali i vrednovali da se natječu i vježbaju. Super, a ženskih imate dosta? Mislim, ženski kao ženski, nego kužiš šta hoću reći. Da, ima članova, ima ženski, ima dosta već, ima i sve više, hvala Bogu. Odlično. I vježbaju s nama i super su žene. Koliko brojite članova sad? Preko 100 članova. Preko 100 članova ukupno, dakle, a redovito ih ovako na nedjeljom kad imamo trening ovdje dolazi 20-ak, 30-ak. Jasno. A da mi kaže, da li je znači vaš ovdje samo u Zagrebu, znači iskuplja okolicu ili postoji nekakva podružnica i u Splitu ili negdje? Da, za sad smo samo ovdje u Zagrebu. Što se Hrvatske tiče ovdje u Zagrebu ovdje. I onda dođu ljudi, ne znam, ja sam iz Bjelovara, znači kolega isto, onda imamo jednu kolegu iz Pakraca, prije bio kolega iz Slavonskog Broda i tako. Kužno. Odlično. Zanima taj sport i koji dođe. Dobro. Ok, nećemo više uzimati vremenu Igoru, on dalje ide vježbat, a mi se vidimo ekipa u nedjelju na natjecanju ovdje. Pozdrav! Još ćemo malo ekipa pogledati trening i lagano idemo prema doma. Tako, ekipa, bili smo sa ekipom Gymkhane na njihovom treningu tjedan dana prije ovoga, kako se zove, natjecanja, tako je, da. Kolegica ispred nas koja je ostao žmigala se raditi. Ok, ugasila ga je. Isto će biti na natjecanju, ona je položila, kad je rekla, sad prije jedno mjesec dana. Sad ima dugo, da, par dana. Tako, da ćemo doći u nedjelju pa ćemo popratiti događaj. Nikad nismo bili, zvali su nas već 100 puta, pa rekao, ajmo sad, nismo stvarno danas imali šta u planu, pa ok, kako se tebi čini, ali bi se ti usudila to raditi? Zanimljivo, a bi se usudila. Ali? Pa ne znam, malo normalno iz početka me i strah bi bilo i sram i svaš nešto lupe u glavi je da ne bi pala slučajno. Samo glava, da. Samo glava. Ja isto što sam vidio, a budemo pokazali nekakve snimke što ljudi rade, ljudi i cure, muški, da, znači strašno. Super, nemam šta reći. Da. Ok, mi idemo sad lagano doma. Temperatura je dalje nekih 35 stupnjeva. Sve u svemu je ok, ispunjen dan bio. Da, zanimljivo. Poučno, vidiš koliko ne znaš opet. Da, koliko ne znaš, baš to, koliko ne znaš. Da, ispred nas je Igor, iza Igora je Valentina i ovdje smo ja i Slađana, ili ti Slađana i ja, da ne bi sad bio baš magarac na prvom mjestu. Ekipa, ako vam se svidio video, pretplatite se, lajkajte, šerajte, komentirajte, stisnite zvonce, hvalite nas, kudite nas. I vidimo se u nekoj drugoj avanturi.
Ti ne budeš prva bila. Ga. Puno je lakše doći, znači kraj Citya, lijevo i to je to. Tako je, jednostavno se naći. Tako jednostavno. Ali što bi bilo jednostavno? No, opet smo se malo izgubili, ali nema veze. To je sve za ljude. Ok, vidimo se u Bjelovaru kad dođemo.